Dobar dan, poštovanje svima. Ja imam jedno kratko pitanje takođe sa 26. za miting. Ukoliko prihvatimo da je sve što ste rekli tačno i da je tako, recite mi ukoliko, pošto je petak 26. radni dan, ako se ne varam do 15:30, osim ako nema preraspodelu radnog vremena svi radnici koji će idu na miting, recite mi ukoliko mi uđemo u neki deo lokalne samouprave, bilo da je javno preduzeće, ustanova ili gradska uprava, i ukoliko zateknemo opet prazne kancelarije, što nije bilo jedno da se desi, jel možemo da očekujemo neku reakciju od vas, obzirom da su ti ljudi plaćeni, a sigurno nisu svi uzeli drugu polovinu dana slobodno ili baš taj dan slobodno ili tako dalje, obzirom da je... Sada je pola jedna. Dobro. Kad bismo ovog trenutka vi i ja krenuli do gradske uprave, danas nije 26. Šta mislite, koliko bismo zatekli prazne kancelarije? Ne bi znao. Ja ću vam reći, mnogo. Šta to znači konkretno? Tako da to što ćete možda da zateknete ili ne zateknete prazne kancelarije 26. ne znači ništa. Ja vas zaista pozivam da vi i ja jednom napravimo ovako preklad na ulici. Znači da niko ne zna, čak i načelnici da ne zna. Ja sam to uradila za vreme ove 2,5 godine jedno 4 puta. Pokušala sam to da uradim i na dan kad je skupština, onda su shvatili da sam tu kad je skupština i onda su svi tu. I znate šta sam ovo izprimetila? Ne samo da ljudi nisu tu, da se ne vrate uopšte sa pauze i da su kafići preko puta Narodne skupštine itekako puni, nego da se neko i ne pojavljaju na posao. To znamo i mi, i novinari znaju to. To je deo pitanja šta ćete učiniti povodom toga, obzirom da očigledno dolazi do zloupotrebe u javnom sektoru. Ne vezano samo za 26. Zloupotrebe u javnom sektoru ima po tom pitanju. Dakle, pre svega po pitanju vođenja radnog vremena. Ali kad god krenete da, neću reći vršite represiju, ali mi imamo jednog načelnika uprave koji je pokušao da uvede svoje zaposlene u radno vreme od pola 8 do pola 4, da ih uvede u red. I znate, onda su mu podneli prijavu za mobbing. Dakle, on je samo tražio da ljudi dolaze na posao i tražio izveštaje šta oni rade tokom mesec dana, što mislim da je sasvim legitimno. Dakle, htela sam da završim i da vam kažem, kada sam jednom ušla na preklad, zatekla sam mnoge kancelarije u nevima. Vi znate da je zabranjeno u upravi da se puši. Ali opet kažem, ne postoji nažalost mehanizam. Mi se svako u tom trenutku poziva na mobbing, poziva se na demokratiju, poziva se na ljudska prava itd. Pa evo, tu nam je obuzmanka. Neka kaže koliko njih je do sad, a ima takvih anonimno poslovo iz gradske uprave da ih ljudi mobbinguju, odnosno načelnici, šefovi ih mobbinguju da dolaze na posao. Više nego smešno. Tako da hoću da vam kažem, 26. nije nikakav reper, vi i ja sad možemo da odemo da ispišemo i da zvanično objavite koliko je danas praznih kancelarija, a nije 26. Ništa, prihvatit ću vaš poziv, jednom ćemo to da radimo. Hvala. Hvala. Čekaj, neko ćete kažete da ne možete rešiti problem ljudi koji ne dolaze na posao. Neko je ne dolaze. Mnoge zemlje imaju javni sektor i ljudi dolaze na posao. I verovatno se ne vode sudski postupci zbog demokratije i čega ste već rekli. Vidite, mi imamo zaposlenu recimo koja mesecima vodi prepisku između gradskih uprava i gradske uprave koji pripada i kabineta gradonačelnika i upravne inspekcije i resornog ministarstva, zašto je upravna inspekcija poništila napredovanje jer je za Boga napredovala ili nešto nije bio priznat u međuvremenu fakultet koji je stekao i tako dalje. Ta žena je inače žena koja pripada i koja se javno hvalše kao pripadnik opozicije. Sad, kako god šta napišete, ispada da je neko njoj skida koeficijent ili ne želi da prizna fakultet zato što je ono opozicija. Svi ti ljudi koji nisu kancelarije, to su pripadnici opozicije. Ne, to nemate tako da zaključujete, ali sam to rekao. Ja vam kažem i dala sam vam primer jedne osobe. A što se tiče, pazite, 750 je zaposlenih. Ja sam i zato pribegla, zajedno sa mojim kolegama, članovima gradskog veća, odluci da mi podelimo gradsku upravu na 6, kako bismo lakše kroz 6 načelnika i 6 njihovih zamenika kontrolisali zaposlene. Ne da ih kontrolišemo u smislu da li samo dolaze ili ne dolaze i šta rade. Jer ako vidite od vas, ne od vas lično, nego od vas novinara, da kritikujete, što s pravom kritikujete i da kažete da vam se građanstvo žali, naravno kroz prijeme građana smo mi to takođe videli, gradska uprava je jako loša, javna uprava je jako loša. A zašto Evropska unija traži od Srbije da uradi reformu gradske uprave, odnosno javne uprave, i na tome inače i radimo. I na tome onakvi rezultati kakvi jesu Evropska unija je vidim zadovoljena. Ali ja vam kažem, još uvek smo daleko od onoga što mora da se uradi. A to je da jednostavno imate ljude koji u vreme poljoprivrednih radova uzmu bolovanje i nisu tu po 2, 3, 4 meseca. Uz to, evo podatak pa vi proverite, od sindikata, od komisije koju između ostalog formira grad, traže solidarnu pomoć za to što su na bolovanju. I to po više osnova po kolektivnom ugovoru. Kako po osnovu dužeg bolovanja, tako i po osnovu bolovanja od nekih težih bolesti. Pa se dešava recimo i